U nacionalnom svetištu Svetog Josipa u Karlovcu 9. studenog održava se treći nacionalni susret za osobe slobodne za sakrament ženidbe. Što se na tom događaju može očekivati i kako je u kasnim godinama nakon dugog samačkog života i neuspjelih pokušaja ponovno pokušati naći suputnika ili suputnicu za život? O tome govore Tomislav Belavić, predsjednik Katoličke udruge Prilika za susret i Lucija Banov. Izdvojeno večeras u 20.10 na Laudato televiziji.